Svijet oguje za dječakom iz Maroka koji je preminuo nakon višednevne akcije spašavanja iz bunara u koji je upao u utorak. Dječak je u bunaru dubokom 32 metra proveo 5 dana, put do bolnice nije preživio. Višednevna spasilačka operacija koju je pratio čitav svijet nije dobila sretan kraj. Nakon što je ustanovljeno da je petogodišnji Rejan upao u bunar dubok 32 metra, pokrenuta je velika spasilačka akcija. Ne mogu opisati kako se osjećam zbog njegove smrti. Šta da kažem? Srce me toliko boli zbog mog sestrića. Molim Boga da bude uz njega i uz nas. Još nema pouzdanih informacija kada je tačno preminuo petogodišnji dječak Rejan Avram iz Maroka, niti koji je uzrok njegove smrti. Nakon vijesti da nije preživio, ljudi koji su danonoćno pružali podršku, počeli su izražavati saučešće ožalošćenoj porodici. Spasilački timovi radili su danonoćno nakon što su uz pomoć kamera utvrdili da dječak daje znakove života, ali da se ne može pomjeriti, dostavljali su hranu i vodu uz pomoć cijevi. Uspostavio sam komunikaciju sa dječakom. Pitao sam da li me čuje, a on mi je odgovorio potvrdno. Koristio je kisik koji smo mu spustili. Prvobitni pokušaji da ga se spasi ulaskom u bunar propali su jer se on sve više sužava kako se ide u dubinu. Spasioci su potom kopali rupu paralelno sa bunarom s namjerom da kopaju horizontalno kada stignu do dubine na kojoj se dječak zaglavio. Teren i tlo u tom području su bili teški za rad spasiocima. Operacija kopanja morala se nastaviti polako i pažljivo iz straha da bi urušavanje stijene ili zemlje moglo naštetiti spasiocima ili čak samom dječaku. Kada je nestao, molila sam se Bogu da ga izvuku iz tog bunara živog i sigurnog. Otkako su se pojavile vijesti o Rejanovom padu, čitav svijet je aktivno pratio svaki pojedini detalj slučaja. Međutim, višednevno i mučno čekanje za porodicu okončano je tragično.